Predstavnici Hrvatskih puteva predali su danas u Stonu kolegama iz kineske kompanije svu potrebnu dokumentaciju. U toku je, kako su naveli, još uvijek papirološki dio posla. Nakon toga, narednih 30 do 50 dana, uslijediće istražne radnje, prvenstveno morskog dna. Oni prvi pravi radovi krenuće tek u septembru. Evo, nakon ogromnog administrativnog posla koji je obavljen, danas je službeno počinje teći rok kineskim izvođačima. Na ovo uvođenje u posao smatrali smo zbog zahtjevnog administrativnog posla koji je pred nama u samom vođenju projekta. Pelješki most će biti dug 2,4 km i visok 55 metara, a imaće 4 trake. Od današnjeg dana počinje teći rok od 36 mjeseci za realizaciju njegove izgradnje. Inače, ugovor sa Kinezima potpisan je u aprilu, a cijeli projekat vrijedan je 526 milijuna eura, od čega se sredstvima Europske unije sufinansira 85%, dakle sa 357 milijuna eura. Uloga naše agencije u projektu ovome je zapravo u jednom dijelu partnerski provesti zajedno sve postupke javne nabave, znači i pomoći da se što prije realizira i osigurati naravno tijek financijski novca koji je velikim dijelom zapravo 2,7 milijarde kuna iz EU sredstava. Hrvatska strana navodi kako je pitanje izgradnje Pelješkog mosta otvoreno sa vlastima Bosne i Hercegovine, ali kako niko iz BiH nije tražio da se projekat zaustavi. Inače, ova tema se uklopila i u predizbornu kampanju u Bosni i Hercegovini i služi uglavnom za političke obračune. Tome svjedoče i izjava resornog ministra. Ovo nije posao samo jednog ministra, da se to pita samo ministar Jusko Ismir. Budite uvjereni da bi već bio na mnogim sjednicama sa predstavnicima vlade Hrvatske, ali bez konkretnog odobrenja i da tako kažem instrukcije da to mogu raditi, ja bih sigurno napravio puno veću štetu nego korist. Ja postavljam pitanje zašto se čekalo 10 godina. Veliki broj kolega iz parlamenta bili su sve vrijeme u parlamentu. Ta se tema mogla otvoriti bilo kada u periodu 2007. do 2018. godine. Otvorila se prije godinu dana. Ja sam došao na pola mandata, na pola godine, maltene došao sam kad su stvari već bile završene, pare su već postale operativne. Evropska komesarka za saobraćaj Violeta Bulc je tokom nedavne službene posjete Sarajevu rekla kako je Evropska komisija odlukom o sufinansiranju Pelješkog mosta jasno pokazala svoj odnos prema ovom projektu. Tom prilikom ona je pozvala BiH vlasti da dostave dokumentaciju kojom tvrdi da se most gradi protivno međunarodnom pravu. U Briselu bi najesen trebao biti organizovan sastanak predstavnika Hrvatske, BiH i Evropske komisije o tom pitanju.